Još uvijek u hladnim zimskim noćima čujem onaj plać, one snažne jecaje sirote Veronike. Još uvijek osjećam njezine trzaje i njezinu zlatnu kosu koja se mokra isprepliće po mojim krničkim rukama. A sada me proklinje. Proklinje me njezin duh i ne da mi mira. Ne da mi zaspat uveče kada legnem u svoje odaje. Danas ću vam ispričati jednu jezivu i potresnu priču o zabranjenoj ljubavi. O ljubavi do koje nikada nije smjelo ni doći. O ljubavi koja je tragično završila. O mojim strahovima i mojim odlukama koje su mogle promijeniti tijek povijesti. Povijesti koja se danas prepričava na jedan drugačiji način. Rođen sam u Celju, u Sloveniji. Završio sam visoke vojne škole i pokazao sam se kao vješti ratnik te vojni zapovjednik. Nedugo nakon mojih ratovanja te dokazivanja na bojištu, po preporuci sam dobio poziv od bana Hermana II. Celjskog, velikog zemljoposjednika te nasljednika ondašnje krune. Znao sam što znači poziv od samoga bana za moju vojnu i profesionalnu karijeru. Uz bana sam mogao imati lijep život, pun bogatstva i posjeda koja ću čuvati. Na kraju svega ostala mi je samo gorčina, strah i duhovi koji su me noćima proganjali. Ono što ću vam danas ispričati istinita je priča. Molim vas da se udobno smjestite te krenete sa mnom na putovanje kroz povijest i njene zaista mračne epohe. Kao što rekoh, sam ban pozvao me da mu služim na dvoru. Imao sam status zapovjednika banske straže. Često sam bio uz bana te sam poznavao njegove rutine. Ban je bio surov čovjek. Ono što je zamislio često je i ostvario. Nitko mu se živ na dvoru nije usudio suprotstaviti. Oni koji su mu se suprotstavljali često su završili obezglavljeni, a taj prljavi posao obavljao sam ja i moji vojnici. U opisu mog posla stajalo je zaista svašta, od banova savjetnika do brige da se odradi sve što ban zamisli. Kada sam počeo služiti na dvoru, odmah sam primijetio kako je odnos bana sa njegovim sinom doista napet. Njegov sin Fridrik u vrijeme kada sam ja došao služiti banu, bio je oženjen za Elizabetu Frankopansku. Ona je njega beskrajno voljela i to se vidjelo. Međutim, primijetio sam kako je ta ljubav jednostrana. Fridrik je često izbivao iz velikog tabora, te su ga u više navrata našli kako pijančeva po okolnim selima. Od njega se očekivalo da će preuzeti funkciju bana jednom kad staroga Hermana više ne bude. No njegovo ponašanje nije vodilo prema tome da se puk u njega uzda. Fridrik je, meni osobno, nekako prirastao srcu. Moguće da je to bilo upravo iz razloga što smo bili sličnih godišta. Da ne duljim o njihovim obiteljskim odnosima, važno je samo da znate da je Fridrik bio sin od staroga Hermana Celjskog i da je njegova žena bila Elizabeta Frankopanska. Zbog njegove ženidbe stari Herman dobio na uživanje mnogo zemlje.
Frankopani su bili stara plemička obitelj sa mnogo posjeda u svom vlasništvu. To je odgovaralo svima osim mladom Fridriku. Koliko god je on to želio, jednostavno nije volio Elizabetu. Po velikom taboru čule su se glasine od nekih seljaka kako su vidjeli mladog Fridrika kako ljubuje sa jednom od seljanki. Takve su se vijesti obično brzo proširile. Plemenita krv pa se miješa sa nekom seljankom. Te vijesti brzo su našle i put do Bana. Jednoga me dana, nakon što sam završavao poslove sa topničkom bojnom, pozvao u svoje odaje kako bi raspravili o mladom Fridriku. Ištvane, izvoli. Hvala vam, bane presvjetli. Ištvane, jel ti vidiš kakve nevolje mene snađu? Ona bitanga od mog sina. Pa taj, jel čuješ šta seljaci govore? Da ga viđaše kako ljubuje sa tom prostakušom. Mene je našao navlačiti za nos. Znaš li ti, Ištvane, šta to znači? Pa ako stikne do Stjepana Frankopanskog, taj će nam sve uzesti. Presveti bane, što mogu učiniti za vas? Ti ga prati ga i meni, ali samo meni ćeš dolaziti na raport šta ta moja bitanga radi. To viđanje, ako je i istina, mora prestati. Presveti bane, smatrajte to obavljenim. Hvala, Ištvane, to je sve za sada. Otišao sam iz njegove knjižnice, spreman da počnem pratiti što ga je to poboglu ponukalo da se tako igra sa sudbinom kraljevstva. Prvo sam otišao do lokalne krčme, prerušenu prosjaka, te se približio seljacima da vidim što to sve govore. I ništa što su govorili nije ulijevalo nadu da će Fridrikova situacija sa mladom Elizabetom Frankopanskom riješiti. Navodno ga je više seljaka već vidjelo kako se potajno nalaze na njivama i šumama oko tabora. O crni Fridriče, mislio sam si. Tako je to kad imaš sve, a želiš nešto šta ne smiješ. Proklet bio. Idućih sam dana besciljno jahao oko imanja, pokušavajući na djelu uhvatiti mlade preljubnike. No, kako sam ih tražio, jednostavno ih nisam pronalazio. Moguće je da je vijest nekako došla do mladog Fridrika, pa se nekako uspio pritajiti. Odgovarao sam starom Hermanu, koji nikako nije bio zadovoljan. Mislio je da ću odmah idući dan doći i da ću reći da sam ih uhvatio u preljubu, no to jednostavno ne bi bila istina. Neko je vrijeme prošlo, a situacija između Fridrika i Elizabete nikada nije bila gora. Nisam ispitivao bana što se točno događa, no po svemu sudeći, on i Elizabeta više nisu živjeli zajedno. Svatko je bio u svom dvoru i nisu se više viđali. Jednoga je dana na vrata velikog tabora dojahao glasnik obitelji Frankopan. Predao mi je pismo koje je hitno trebalo stići do bana Hermana. Pismo sam predao Hermanu, te u njegovoj prisutnosti čekao da mi izreče zapovjedi. U pismu je stajalo kako se poziva cijela obitelj sa pripadajućim funkcionerima na bračnu pomirdbu u grad Krapinu. Ištvane, hodi do Fridrika i priopći mu da ga Frankopani žele vidjeti u Krapini za 5 dana. Reci kovačima da pripreme kopita i stajarima da urede konje. Na zapovjed bane. Otišao sam direktno u krilo
gdje je Fridrik odsjedao. Rekao sam njegovoj straži kako mu šaljem važnu poruku, te sam ušao u njegove prostorije. Fridriče, šalje me vaš otac, presveti ban. Da? Kojim povodom? Danas je stigao glasnik od Frankopana. Žele vas za 5 dana da odjašete zajedno sa familijom do Krapine. Do Krapine? Po šta? U pitanju je bračna pomirdba. Vas i vaše žene, Elizabete. Čuj, bračna pomirdba. Pa mi nismo više zajedno. Kakva pomirdba? Oni su ludi. Stalo im je samo do zemlje. Samo da ne izgube miraz. Ovo neće dobro završiti, moj Ištvane. Fridriče, došao sam samo poslati glasa da vaš otac očekuje da ste spremni i da barem pokušate naći neki zajednički jezik sa Frankopanima. U redu, Ištvane, hvala ti. Biću spreman. Otišao sam do staje, pripremio konja te ga privezao sa bočne strane zidina. Ubrzo vidio sam Fridrika kako kriomice uzima konja te jaše prema selu. Zajahao sam konja te ga diskretno počeo pratiti. Iz šumarka sam gledao kamo ide, a on se brzo sastao sa njom. Prekrasnom, plavom seljankom. Strastveno ju je poljubio, ne mareći da će ga netko vidjeti. Bila je to Veronika. Veronika Desinčka. Kada sam vidio kakvu ljubav gaji prema njoj, bilo mi je jasno zašto se toliko protivi pomirdbi na koju ga šalje njegov otac. Koliko se god činilo ludo što ću vam sada ispričati, moje srce jednostavno nije moglo drugačije. Pričekao sam Fridrika da se vrati sa njezinih ruku. Prije nego što je ujahao u dvore, presreo sam ga na šumskom putu. Fridriče, Ištvan! Pomalo je bio iznenađen što me vidi. Šta radiš tu? Fridriče, znam s kime ljubuješ. Tvoj me otac poslao da potvrdim glasine seljaka. Ištvane, ja nju volim, beskrajno ju volim. Uskoro ćemo se i ženiti. To što mi je Fridrik rekao, bio mi je šok. Ako kralju kažem, ma samo dijelić onoga čemu sam danas svjedočio, javno će se odreći Fridrika pred cijelim taborom. Fridriče, stavljaš me u nelagodan položaj. Tvoj me otac poslao da mu potvrdim sumnje. Ako mu išta kažem, kraljevstvo će biti u velikim problemima i ti, kao i tvoj otac. Ne, nemoj mu ništa reći. Ištvane, slušaj, pravi se da ništa ne znaš. Bogato ću te nagraditi ako mene budeš slušao. Želiš od mene da izdam bana? Nećeš izdat nikoga. Želim da budeš na mojoj strani i da Hermanu ne prenosiš nepotrebne priče. Zagledao sam se u stablo što se nalazilo ispred nas, teškom mukom pokušavajući dokučiti šta je pametno za napraviti. Da li biti na strani Fridrika koji zaista voli Veroniku ili biti na strani Hermana koji je i moj ban i nad kojim činim izdaju. Fridriče, neću govoriti ništa tvom ocu, ali znaj, ako stvari krenu naopako, neću imat drugog izbora. A stvari su vrlo brzo i krenule naopako. Vrlo brzo je bio ugašen jedan mladi život, a uskoro će se ugasiti i njih još.
Došao je taj petak i cijela banska svita krenula je prema Krapini. Na Krapinskom dvoru Frankopani su već čekali da dođe mladi Fridrik i da se konačno počne pričati o tome što se može učiniti da se spasi brak između dvoje mladih supružnika. Vijećalo se, razgovaralo, pilo, jelo, lovilo 2 puna dana. 2 su puna dana oni vijećali i činilo se da su došli do dogovora. Do dogovora da će Elizabeta i Fridrik pokušati naći ljubav, dovoljno da ostanu zajedno i da se dogovori između te dvije velikaške obitelji ne pomrse. No, to se jednostavno nije dogodilo. Ujutro, 3. dan, baš prije nego što smo trebali krenuti nazad za Tabor, kroz Krapinske se dvore čuje jezivi vrisak. Uznemire se tu svi, poče hodat gore dolje, lijevo desno, a napetost je počela rasti iz časa u čas. Odmah sam odjenuo svoje viteške štitove, uzeo mač te krenuo prema zapadnom krilu dvora. U taj čas vidio sam Frankopansku gardu kako sakupljaju svoje ljude, no nije mi bilo jasno i zašto. Potrčao sam do sobe u kojoj je spavala Elizabeta, te sam imao i šta za vidjeti. Veliki lovački nož zaboden u njezina prsa. Njeno tijelo nepomično leži na postelji, a crvenom bojom krvi zaprljane bijele plahte. O Fridriće, crni Fridriće! Izašao sam u dvorište, a Ban je stajao ljutito gledajući u mene. A gdje si ti, Beno jedna? Gdje je onaj moj idiot? Fridrika su tražili i nisu ga našli. Sva sumnja pala je na njega. U dvorištu su Frankopani već izvlačili noževe, no pošto su bili nadjačani ljudstvom, brzo su odustali od te zamisli. Stjepan Frankopanski stao je vikat na našega Bana. Izdajice! Izdajice! Ti parče zemlje od mene vidjeti nećeš. Zaboravi na sve što sam ti dao na miraz. Sve si prokockao ti i tvoj sin. Ubojice! Platit ćete mi za ovo. Bolje da ga pronađeš ti ili ću mu ja dosuditi. Stajao sam pored Bana i savjetovao mu da je najpametnije da odjašemo do Tabora, jer nismo sigurni što su Frankopani sve u stanju učiniti. Ban je bio toliko ljut na Fridrika da je rekao da će mu odrubiti glavu čim dojašemo do Tabora. Kada smo tamo stigli, od Fridrika ni traga, ni glasa. Stajar je rekao da je dojahao ovdje, uzeo par stvari iz sobe te uzeo novog konja sa kojim je odjahao u nepoznato. Ja sam počeo jahati prema selu da vidim da li je odjahao sa Veronikom Desiničkom. Je. Veronike nije bilo kući. Tu sam se doista zabrinuo, jer će Ban kad-tad saznati sa kime je i gdje. Jašući prema Taboru, uporno sam se zaustavljao, jer sam cijelim putem imao osjećaj kao da me netko prati. Već sam počeo biti paranoičan. Ako ću biti optužen za veleizdaju, znam koja me čeka sudbina. Sve se to nešto kuhalo u meni, kuhalo na dvoru, kuhalo među banovima. Nije mi se nimalo sviđalo kako će sve to završiti. A vjerujte mi, nije završilo lijepo. Samo par dana poslije tog nesretnog ubojstva, Ban me pozvao u svoje odaje.
Ištvane, moj Ištvane, sjedi ovdje. Moj presveti bane, nije mi mrsko stajati. Ma sjedi kad ti kažem. Povikao je toliko glasno da je odzvanjalo kulom. Počeo me promatrati onim svojim tamnim, zvijerskim očima, tako da je u meni rasla nelagoda. Jel znaš zašto si ovdje? Ne znam, moj bane. Znaš ti itekako znaš. I da ti iskreno kažem, već bi se tvoja glava kotrljala po ovoj hladnoj zemlji da mi nisi prijeko potreban. Oprostite, moj bane, nisam vam želio zlo. Pusti! Kasno je sad za kajanje. Šta je bilo, bilo je. Velikodušno ti nudim pokajanje, no napravit ćeš onako kako ti ja kažem. Pokajanje, izlaz. Ban nikada nije bio milostiv prema svojim neprijateljima, a kamoli prema izdajnicima. Bože dragi, što me to čeka? Čuo sam da je ovaj moj odjahao sa Veronikom Desiničkom u Friedrichstein, da se u tajnosti ožene. Ta je vijest danas stigla na dvor. Ako ti je drag ovaj život, odjahat ćeš do Friedrichsteina i doveste protuhe ovdje na dvor, da im ja presudim. Ako ih ne dovedeš, presudit ću tebi. Da, moj bane presveti, učinit ću to. Pokunio sam se, pokleknuo, te izašao na dvorište dvora. Okupio sam par dobrih vojnika, te zajedno sa njima krenuo prema Friedrichsteinu. Nije mi bilo nimalo lagodno što ću izdati Fridrika, ali bilo je ili on ili ja. Jahali smo puna 2 dana. Kada smo stigli tamo, morali smo se pritajiti. Grad i nije bio odviše velik, ali ako želimo naći Fridrika i njegovu Veroniku, moramo biti pametni. Opkolili smo grad, a jedan od krčmara pod prijetnjom je rekao da je vidio Fridrika kako se iskrada iz crkve. I nije mi trebalo dugo da ga pronađem. Vodim te kući. Gotovo je. Mislio sam da imamo dogovor. Mirno je odgovorio Fridrik, ni ne pokušavajući pronaći put da pobjegne. Imali smo, da, sve do trenutka kada nisi ubio Elizabetu. Nisam je ja ubio. Ma nego tko? Ubila ju je njezina sestrična. Na moj nagovor. Ona je trebala biti iduća u redu za ženidbu sa mnom. Samo nije znala da ja planiram nešto sasvim drugo. Učinila mi je uslugu. Pa ti si monstrum. Znam, trebaš se snaći za sebe. Isto kao što se ti sada snalaziš. Ovdje smo svi prokleti. Nikome na kraju ova situacija ne donosi ništa osim velike patnje. Da mi ne otežavaš, reci, gdje je Veronika? Veronika? Pa zar stvarno misliš da ću ti tek tako reći gdje se nalazi? Postao sam bijesan. Izvoli mi reći gdje je. Ištvane, nećeš ju nikada više naći. Privezao sam ga užem te posjeo na konja. Zajedno sa vojnicima krenuli smo prema velikom taboru da ga predam njegovom ocu. On mi je cijelim putem prijetio, proklinjao moju sudbinu, kako ću završiti u najgorem krugu pakla, kako ću čak i, ako budem ostao živ, patiti.
Dojahali smo do tabora, a otac ga nije želio ni pogledati. Banski sud kratko je pročitao presudu koju je njegov otac samo potvrdio kimanjem glave. Ovim zločinom prema banu, dovodivši u rizik samo kraljevstvo, Banski sud te osuđuje na 4 godine tamnice. Ponovno sam stajao ispred bana koji me prezirno pogledao te upitao: A gdje je Veronika, ta vještica? Presveti bane, kada smo stigli u Friedrichstein, ona nije više bila s njim. Već je tu pobjegla, ali dozvolite, ja i moji vojnici na tragu smo njezina pronalaska. Dajte mi da ponovno odjašem na istok i da vam je predam. Tvoj posao je završio jednom kada i nju dovedeš pred moj sud. A sada znaš gdje vodite Fridrika, samo imam nešto za dodati. Recite, bane. Zazidat ćeš cijelu kulu u kojoj će Fridrik samovati. Ostavit ćete samo jedan mali prozor kroz koji će dobivati hranu. Je li jasno? Da, moj bane, sve što vi kažete. Odveli smo Fridrika prema celju, a kako smo se približavali celjskom dvoru, vidio sam kulu koju ćemo morati zidat. Bila je to kula visoka 30 metara. Zidajući kulu, pomislio sam kakav to čovjek moraš biti da tako kažnjavaš svog sina. Sina koji je bio nesretan i htio ljubav pod svaku cijenu. Svakim novim nanosom žbuke se sam više i više počeo mrziti svoj život. Ovako ne bi zatvorio ni životinju. Pustili smo glasa po cijelome kraljevstvu kako smo Fridrika zatvorili u celjsku kulu. Čekali smo i čekali, a onda smo jedne noći, blizu kule, kada je htjela da ga makar čuje, uhvatili i Veroniku. Bio sam sretan što sam spasio svoj život, ali isto tako i tužan što će se njezin život gotovo sigurno ugasiti. Privezali smo je te stavili na konja. Bila je stvarno lijepa. Nije ni čudo što se Fridrik upetljao u ovakve nevolje zbog nje. Put nas je vodio do velikog tabora, a ona je cijelim putem plakala nad svojom sudbinom. Znala je što je čeka i nije se mogla nego prepustiti emocijama. Ujahali smo u dvore, a ban nas je zajedno sa sucima već čekao. Fuj, vještice jedna, ti si kriva za sve. Na moga si sina bacila čini. Vidi ga gdje je sada. Sada neka i krepa u toj kuli šta se mene tiče. A ti, tebe čeka ista sudbina. Gledao sam bana kako bijesno urliče na mladu Veroniku. Gotovo da mi se srce ne stisne od tuge zbog zla pred koju sam je doveo. Suci su odmah preuzeli slučaj mlade Veronike te su počeli vijećati. Cijeli su dan oni razgovarali, slali svjedoke, slušali seljake, dovodili njezine roditelje, ma što sve ne. Ja sam mislio da će pod utjecajem bana slučaj biti riješen odmah, no suci su ovdje imali zadnju riječ. Vidio sam bana kako nervozno korača hodnicima tabora, proklinjući mene i suce i sve. Ma što sucima treba toliko dugo da osude nesretnu Veroniku, mislio sam u sebi. Zašto je muče? Sud je trajao
i cijeli drugi dan, a Ban je bio već na rubu ludila. Svi njegovi namještenici bojali su se njegove reakcije, ali suci su ipak bili neustrašivi, jer iznad svega morala se zadovoljiti pravda. Kasno tog drugog dana sud je presudio. Ja sam već izvukao mač kojim ću odrubiti glavu sirotoj Veroniki, kada su riječi suca mukom ispunile dvore. Gospodine Bane, na ovoj djevojci nema nikakve krivice, a kamoli zločina. Jedino što gaji veliku ljubav prema vašemu sinu Fridriku. No, presvjetli Bane, ljubav nikada nije bila grijeh, a kamoli zločin. Ljubav je jedna od najljepših ljudskih vrlina. Time je naš posao, presvjetli Bane, završen. Ban, kada je čuo presudu, nije mogao sakriti svoj gnjev. Na njegovom se licu točno vidjelo kako nije mogao prihvatiti to šta je čuo od visokog suca. Pospremio sam svoj mač, a Ban me prerezao pogledom. Prstom mi je dao do znanja da se s mjesta moram pojaviti u njegovim prostorijama. Krenuo sam prema njemu, ne sluteći što će Ban točno tražiti od mene. A kada je izustio, osjećao sam se toliko poniženo kao nikada u životu. Kada padne noć, zajedno sa mojom vojskom potopit ćeš Veroniku u bačvi vode. Presveti Bane, ali sud je ili ti, ili ona. Presveti, pa ne mogu tako nešto učiniti, pa što će onda nama sud i suci? Ja sam svoje rekao. Uostalom, ti si mene izdao. Trebao sam te odavno obezglaviti. Kopkao sam u sebi što da učinim. Ban je bio ozbiljan kod svojih namjera, pa vidite kako se beskrupulozno riješio svoga sina. Bane, učinit ću to. Ovo sam izrekao čvrsto vjerujući da sam tim potezom sebi kupio život. To sam i mislio, nego njezino tijelo nitko ne smije pronaći. Njezino tijelo će te uzidati na mjesto gdje se peterokuta kula sastaje sa ulazom. Oh, Bože mi oprosti, mrtve se treba ili pokopati ili spaliti. Ovo što je Ban naredio nikako neće izaći na dobro. Pala je noć, a Veronika je taman izlazila iz dvora kada ju je opkolila Banova vojska. Ispred nje stavili su bačvu punu hladne vode. Ona taman da poviče u pomoć, a ja sam je zgrabio za potiljak i ugurao njezinu glavu u bačvu. Migoljila se tako i kričala kroz vodu, a njezina duga plava kosa motala se po mojim rukama. Migoljila se tako još jedno vrijeme, a onda je prestala. Izvukao sam joj glavu iz vode, a njezino beživotno tijelo palo je na hladnu zemlju. Brzo, moramo je sazidati. Nosili smo je prema kuli šta se spaja sa ulazom, a kada su je dvojica držala da ne padne, ostali su miješali cement kojim smo ju počeli prekrivati. Kada smo završili posao, otišao sam u odaje i jedva nekako zaspao. Konstantno su mi se rojile slike njezine plave kose i njezinih trzaja u onoj hladnoj vodi. Dani su prolazili, a taman kada bi pomislili da se stanje na dvoru nekako smirilo, počele su se dešavati zaista
ali zaista čudne stvari. Sve je počelo jedne duge zimske noći, kada je jedan od vojnika što su sa nama uzidali Veroniku skočio sa krova kule te se ubio. Nije mi bilo jasno zašto je to učinio, ali ljudi su pričali da je proživio svakojake grozote u ratovima, te da jednostavno s tim nije mogao više živjeti. Ja sam volio vjerovati da je tome tako, jer sam i sam vidio sve grozote rata sa kojima se čovjek prosto morao nositi. No, ubrzo, još jedan vojnik sa kojim smo bili te noći, drugog je jutra nađen prerezanog vrata sa nožem u svojim rukama. Što se to događa? Zatražio sam od Bana da se sastanemo, da ga upozorim da smo možda napravili veliku grešku. Ištvane, uđi. Presveti Bane, ne nose me kod vas dobre vijesti. Što je pa sad bilo? Vojnici. Oni vojnici koji su sa mnom bili te noći, koji su mi pomogli da ubijem Veroniku, sada su mrtvi. Jedan je skočio sa krova, a drugi si je prerezao vrat. Da, čuo sam. Bane, možda ste bili u pravu kada ste je prozvali vješticom. Možda smo je trebali zapaliti na lomači, a ne uzidati u ove dvore. Sada je kasno. Mislim da će nas sve prokleti. Ma ne pričaj gluposti. A ona je mrtva, a ostalo su priče za malu djecu. Bane, kad vam kažem... Ištvane, poštedio sam ti život. Nemoj me nagovarati da ti ga oduzmem. A sada imam posla. Ostavi me samoga. Izašao sam iz njegovih prostorija, iskreno se bojeći za svoj život. Nije prošlo svega ni par noći od kada opet čujem da su još dvojica vojnika skončala na zaista čudan način. Tu sam se već jako bojao. Tko je to? Odnosno što je to što ubija moju gardu? Praznovjeran kakav sam bio, spavao sam noćima sa križevima i svijećama. Nisam želio za sebe takvu sudbinu. Ubrzo, svi vojnici koji su bili sa mnom i ubili Veroniku one noći, bili su mrtvi. Jedino sam ostao ja. I neću vam reći da se nisam bojao. Bojao sam se jako. Jedne sam hladne zimske noći čuvao stražu ispred Banovih odaja. Umor me već lagano počeo hvatati, tako da sam sjeo na pod otvorenog balkona. Pošto sam bio visok, svejedno sam mogao vidjeti u dvorište. Hladan je vjetar puhao u visoke zidine dvora i zavijao kao vuk na puni mjesec. Odjednom kroz vjetar začujem kao da me netko zove. Ištvane. Odmah sam se digao s poda, primio za držku mača i načulio uši koliko god sam mogao. Bio je to samo vjetar. Nemoj umišljati, pomislio sam u sebi, te pustio ruku sa mača kada ono ponovo. Ištvane. Ma tko je to sad? Već ponovno vraćam ruku na mač kojeg vadim iz korica. Ovo nisam mogao umisliti. Pokaži se! Nervozno sam povikao u prazno. Odjednom, na kraju balkona, vidim figuru duge plave kose. Leđima mi je bila okrenuta. Okrenula se prema meni,
i u momentu sam vidio to strašno lice. Počela je trčati. Hej ti, stani! Počeo sam trčati za njom, a ona je krenula prema krovu našeg dvora. Trčao sam tako i trčao i vikao: Stani! Šta hoćeš od mene? Stani! I taman kada sam pomislio da je imam, poče se verat po krovu naše najveće kule. Stani! Šta radiš? Koliko sam bio težak od svega oklopa što sam nosio sa sobom, puno mi je bilo teže zaći na taj krov. Ma neće mene niko plašiti u ovo doba kada čuvam banove odaje. Popeo sam se na krov i gledao sam lijevo pa desno. Tu ne vidjeh nikog. Okrenem se da se konačno spustim sa krova, kada odjednom ispred mene se pojavi duh. Duh Veronike Desiničke. Od straha se spotaknem o žlijeb krova te padnem na tvrdu zemlju. Nakon toga ne sjećam se više ničeg. Budim se i kao da sam sav lagan. Kao da nema na meni težine onog viteškog oklopa. Gledam i vidjeh veliki tabor, samo nešto mi je prepun ljudi. Proškiljim kroz oči i vidim svoje vojnike. One iste koji su već umrli. Pa kako je ovo moguće? Bane! Bane! Zovem Bana iz petnih žila, a on samo protutnji pored mene. U taj čas pored mene stane djevojka duge plave kose. Ona ista koju sam lovio po dvoru. Šta radiš tu? Upitah je. Ti si moju dušu ovdje ostavio da pati. Ti si Veronika? Da, samo su mi voda i cement smežurali lice. To znači da sam ja? Da, i ti si mrtav.